Čovjek koji je do jučer suvereno vladao najvećim svjetskim pozornicama danas izgleda kao sjena samog sebe. Svi vide da je nespreman, ali malo tko zna mračnu istinu o njegovom stvarnom stanju. Dok ga javnost razapinje, u nastavku saznajte šta se zaista dešava s Joškom Gvardiolom. Svjetsko prvenstvo 2026. godine donijelo je ogromna očekivanja, no umjesto besprijekorne defanzivne dominacije na koju smo navikli, u zraku visi samo jedno teško, gotovo neugodno pitanje. Šta se k vragu dešava s Joškom Gvardiolom? Čovjek koji je do jučer suvereno vladao najvećim svjetskim pozornicama na trenutke djeluje kao neprepoznatljiva sjena samog sebe, a odbrana s njim na terenu povremeno izgleda ranjivije nego ikad. Analizirajući njegove partije, zaključak se nameće sam od sebe. Joško Gvardiol je trenutno nespreman i to se jasno vidi iz aviona. Greške koje mu se potkradaju potpuno su nekarakteristične za igrača takve elitne klase. Njegova igra pod pritiskom pati, otvaranje napada je presporo, a u trkačkom i motoričkom smislu primjetan je ogroman deficit. Koliko je situacija ozbiljna pokazuje i činjenica da je izbornik Zlatko Dalić na meču drugog kola mundijala protiv Paname, vidno nezadovoljan viđenim na terenu, morao povući radikalan potez i ostaviti ga u slačionici na poluvremenu, što je odluka s kojom se kasnije složio i sam uvijek samokritični Gvardiol. No da bi se razumjela prava pozadina ove drame, mora se zagrebati ispod površine i vratiti nekoliko mjeseci unatrag. Početkom 2026. Joško je pretrpio stravičan udarac. Teški lom noge koji je ugrozio samo ne njegov klupski status, već i samu mogućnost odlaska na ovo svjetsko prvenstvo. Dok ga javnost i kritičari analiziraju isključivo kroz prizmu trkačkog deficita i zakašnjelih reakcija, malo tko uzima u obzir surovu medicinsku stvarnost. Gvardiol u ovom trenutku igra s 3 šarafa u nozi. Svaki sprint, svaki duel s napadačima i svaki nagli trzaj praćeni su ogromnim fizičkim naporom i bolnim podsjetnikom na tešku ozljedu. Njegov nastup na ovom turniru stoga nije samo priča o padu forme i taktičkim lutanjima, već i priča o nevjerojatnoj žrtvi. Istočati na teren svjetskog prvenstva s metalom u kosti, forsirajući tijelo da pokuša dosegnuti staru agilnost, svjedoči o njegovoj fanatičnoj odanosti nacionalnom dresu. Iako se jasno vidi da tijelo još uvijek ne može u potpunosti pratiti njegove stoperske instinkte, tajna koja se krije u njegovoj nozi objašnjava zašto se jedan od najboljih braniča današnjice trenutno bori s vlastitim fizičkim granicama.